bio privatni parti samo za naš četvoricu. Hajdemo od kraja ovog okruglog stola. Joško, je li stigla već koja riječ komentara ili ste još uvijek bez teksta? Pa znate šta, malo smo emocije prebacili. Ok, idemo onda ja na Carevića, pa vidim da se ovdje čovjek drži. Izdržat ću ja, okay, ako su mi mogli ovo izdržati. Mislim, platit ću kaznu, mali smo, ali smo jebeni. Dakle, ova momčad...